Bogu. Stvarno si živila nama svima za primjer. Izražavam saučešće obiteljim, milkim prijateljima i svim sportskim prijateljima. A datira već nakon njezinog odlaska u mirovinu, kada je dobila ponudu jedne moćne telekomunikacijske kompanije da snima reklame i kada je to odbila uz argumentaciju ja sam još uvijek obvez na Hrvatskoj radio televiziji i kako bih ja to primjer bilo mladim novinarima kada bih se odlučila na tako što u reklamama ne sudjela. Bila je obrazovana, načitana, ozbiljna, istraživački, precizna, a opet pristupačna u svakom segmentu i svakom činu svojega bogatog života. Od učenja pranja ruku u klinacu mladosti, preko borbe za ravnopravno žena u gradskim i olimpijskim strukturama, kroz prijenose klizanja ili davanje ocjena plesa sa zvijezdama, pa do prvih tekstova na kompjuteru u 80. godinama života. Istina, činjenice i izravnost bez lage na jeziku. Gospođo Milka,